upravo sada mi se javila misla da istražim značenje i vrijednost nurdovi ono što sam našla na internetu me je uplašilo i tako dalje jedna osoba nas pita u ratu se desilo da je neka žena dijelila ljudima vojnicima nurdovu da da ih to tako kaže u pitanju da ih to čuva od neprijatelja i sada osoba je našla u svojoj kući još od rata dva primjerka te nur dove, pa je otišla malo na internet, pa je pogledala i našla čudo da je to katastrofa, znači prepuno, prepuno neispravnih stvari gledano s aspekta islama. Pogledajte kako ljudi, bez obzira što je rat, u neznanju ljudi dijeli drugim ljudima ono što je šerijetski izuzetno opasno i prepuno šerijetski i neispravni stvari. U toj nurdovi dovi znači ima izuzetno krupnih, teških znači stvari koje islam strogo, strogo zabranjuje. Je, ne bi pretjerali čak da kažemo su to stvari e, koje izvode insana iz Tako da sada je pitanje šta uraditi sa tim papirima? Ništa. Papiri koje imamo u kući na kojima ima bila kakva bi smilila, ili zapis, ili hamajlja, ili knjiga, ili neki časopis, samo se to zapali i mi smo, mi smo riješili svoj problem. Znači, pitanje je kako uništiti papir na kojem ima bi ili ima neka nurdova, ili ima neka knjiga, ili, ili, uzmemo, zapalimo i mi smo, ako Bog da, riješili svoj problem.